Hamza Bakšić, majstor kratkih rečenica, rođen je 1939. godine u Ljubinju. Nije volio obilježavati svoj rođendan. Gimnaziju je završio u Jajcu, studirao je svjetsku književnost u Beogradu, a dom je našao u Sarajevu gdje je živio sa svojom životnom saputnicom Azrom i kćerkom Amrom. Bio je član udruženja novinara od 1962. godine. Dobitnik je mnogih priznanja, među kojima su i Zlatna značka Radio Televizije Sarajevo i nagrada za životno djelo lista Oslobođenje. Kao novinar okušao se u sva tri klasična medija, radio, televiziji i štampi, a bio je jedan od naših pionira internet novinarstva. Bez obzira na vrijeme u kojem je radio, nije mijenjao svoje uvjerenje i principe. Čitav svoj život ostao je privržen ljevici i kozmopolitizmu, koje je kroz svoj rad promovirao skoro 5 desetljeća. Bio je glavni i odgovorni urednik bosansko-hercegovačkog izdanja SKU Komunist. Novinarsku karijeru započeo je na Radio Sarajevo. Bio je jedan od utemeljitelja Televizije Sarajevo 1961. godine, gdje je radio kao reporter, urednik i direktor. Uz velikane bosansko-hercegovačkog novinarstva, poput njegovog prvog direktora, Alije Nuhbegovića, smatra se jednim od osnivača modernog novinarstva u našoj zemlji. U toku karijere često se dešavalo da vlasti nisu imale razumijevanja za oštro pero Hamze Bakšića, pa je tako uklonjen sa pozicije urednika na televiziji, odakle prelazi na mjesto glavnog i odgovornog urednika Sarajevske nedjeljne revije Svijet, koja će uskoro postati jedan od najtiražnijih magazina u bivšoj Jugoslaviji. I tu, nakon neobjavljenog intervjua s Mahmutom Bakalijem, smijenjenim predsjednikom pokrajinskog komiteta SK Kosovo po odluci komesara za medije, Hamza je prisiljen da ponovo traži novi posao. Tada započinje možda i najplodonosniji dio Bakšićeve novinarske karijere kao komentatora, kolumniste i urednika Oslobođenja. Nakon rata nekoliko godina vodio je dopisništvo Radija Slobodne Evrope u Sarajevu, ujedno podučavajući mlađe kolege profesionalnom novinarstvu. Njegovo obrazovanje i informisanost često bi najobičniju temu pretvaralo u duboku analizu. Njegova predviđanja u kolumnama često su zbunjivala svojom tačnošću kojom su se ispunjavala. Bio je blistav stilist, a iz njegovih novinarskih tekstova i članaka izbijala je ne samo čvrstina moralnog stava, već i sjajna erudicija. Opsadu Sarajeva dočekao je i preživio u svom gradu. Bio je čovjek za posebne zadatke, čovjek koji je cijeli život afirmisao bosansko-hercegovačku civilizacijsku samosvjesnost i snažio samopouzdanje ovdašnjih ljudi, u ratu posebno. U vrijeme generacijske smjene u izdanju Medija centra u ljeto 1995. godine, u vrijeme granatiranja Sarajeva, Hamza Bakšić napisao je priručnik novinarskih znanja i vještina Ja novinar. Na promociji je rekao: "Zbog svega ovoga što se događa u Bosni, želja mi je da svoje znanja u gradu kada vam svaki korak može biti posljednji, ne ponesem sa sobom, već prenesem na druge generacije. Ona, dakle, vrijedi onoliko koliko će pomoći mladim kolegama." Knjiga je doživjela nekoliko izdanja do danas, pomogavši mnogima u vremenu moralne krize medija da shvati vrijednost i ozbiljnost novinarske profesije. 1997. godine Hamza Bakšić objavio je još dvije knjige, Kraj stoljeća i Sarajeva više nema. Bio je jedan od najvećih novinara koje je ova zemlja imala. Hamza Bakšić umro je 29. septembra 2008. godine. Sahranjen je na sarajevskom groblju Lav, u prisustvu velikog broja svojih prijatelja i poštovalaca koji su došli da se oproste od hrabrog autora, komentatora i hroničara našeg vremena, koji je bio najbolji primjer ne samo u novinarskoj profesiji, nego i primjer kako biti čovjek.